Glava 9. Ali neće se onako zamračiti pritješnjena zemlja kao prije, kad se dotače zemlje Zabulonove i zemlje Neftalijeve, ili kao poslije kad dosađivaše na putu k moru s one strane Jordana, Galileji nezdabožačkoj. Narod koji hodi u tami, vidjeći vidjelo veliko, i onima koji sjede u zemlji gdje je smrtni sjen, zasvijetliće vidjelo. Umnožio si narod, a nijesi mu uveličao radosti, ali će se radovati pred tobom kao što se radoje o žetvi, kao što se vesele kad dijele plijen. Jer si slomio jaram u konvucijahu i štap kojim ga bijahu po plećima i palicu nasilnika njegova kao udan madijinski. Jer će obuća svakoga ratnika koji se bije u graji i odijelo u krv uvaljano izgorjeti biti hrana ognju. Jer nam se rodi dijete, sin nam se dade, kojemu je vlast na ramenu i ime će mu biti divni, savjetnik, Bog silni, otac vječni, knez mirni. Bez kraja će rasti vlast i mir na prijestolu Davidovu i u carstvu njegovu, da se uredi i utvrdi sudom i pravdom od sada do vijeka. To će učiniti revnost gospodara nad vojskama. Gospod posla riječ Jakovu i ona pade u Izraelu. I znaće sav narod, Efraim i stanovnici samarijski, koji oholo i ponosita srca govore, padoše opeke, ali ćemo mi zidati od tesana kamena. Dudovi su posječeni, ali ćemo mi zamijeniti cedrima. Ali će Gospod podignuti protivnike razinove nanj i skupit će neprijatelje njegove, Sirce s istoka i Filisteje sa zapada, te će ždrijeti Izraela na sva usta. Kod svega toga neće se odvratiti gnjev njegov, nego će ruka njegova još biti podignuta. Jer se narod neće obratiti k onomu koga bije i neće tražiti gospoda nad vojskama. Zato će odsjeći Gospod Izraelu glavu i rep, granu i situ u jedan dan. Starješina jugledan čovjek, to je glava, a prorok koji uči laž, to je rep. Jer koji vode taj narod, oni ga zavode, a koji vode, oni su propali. Zato se Gospod neće radovati mladićima njegovim, i na sirote njegove i na udovice njegove neće se smilovati, jer su svikoliki licemjeri i zlikovci i svaka usta govore nevaljalstvo. Kod svega toga neće se odvratiti gnjev njegov, nego će ruka njegova još biti podignuta. Jer će se razgorjeti bezbožnost kao oganj koji sažiže škalj i trnje, pa upali gustu šumu te otide u dim visoko. Od gnjeva gospoda nad vojskama zamračit će se zemlja i narod će biti kao hrana ognju, niko neće požaliti brata svojega. Izgrabit će s desne strane, pa će opet biti gladan, i ješće s lijeve strane, pa se opet neće nasititi. Svaki će jesti meso od mišice svoje, Manasija, Efraima i Efraim Manasiju, a obojica će se složiti na Judu. Kod svega toga neće se odvratiti gnjev njegov, nego će ruka njegova još biti podignuta.